pozivam, kao što sam ranije rekao, da ćete i druge slučajeve pratiti. Danas sam s premijerom imao sastanak u krajnje korektnom ozračju. Kriv sam. Jer sam formalno, normotehnički krivo ispunio imovinsku karticu. Pošto sam sve u životu stekao pošteno, nisam bio opterećen formom. A po drugoj strani, sadržajno ništa nisam nelegalno ili moralno sporno učinio. Posljednjih dana u medijima izlazi niz napada i neistina, kojima se diskreditira moj životni rad i dignitet, moja obitelj i prijatelj. Po već viđenom modelu stvara se negativna percepcija o javnosti bez provjeravanja činjenica i saslušavanja druge strane. Po broju takozvanih skandala koji izlaze, razvidno je svakome da se radi o orkestriranome napadu, odnosno djelovanju interesnih skupina, o čemu ću danas također progovoriti. Prikupio sam cjelokupnu dokumentaciju koja dokazuje neistinitost navedenih napada, a istu ću predati svim mjerodavnim tijelima. Također ću zatražiti zaštitu pravnih tijela. Nažalost, pravda je sporija od medijskih natpisa, ali je svakako dostižna. I potrudit ću se svim snagama da ju dokažem i predam cjelokupnoj javnosti na vidjelo kako bi se u budućnosti spriječili ovakvi likovi. Moj put kao ministra bio je izuzetno težak. Kada nisi dio niti jedne interesne skupine, zapravo si ničiji. I time te svi žele maknuti. U svakom trenutku radio sam pošteno, najbolje što sam znao i što sam smatrao da je u interesu za našu državu i budućnost zdravstva. Uz brojne poteškoće tijekom 39 mjeseci mandata ove vlade i mog mjesta na čelu Ministarstva zdravstva, izuzetno uspješno smo povlačili sredstva iz EU fondova u iznosu od oko 2 milijarde kuna. Naime, sve takozvane sporna imovina je stečena poštenim radom i kreditima prije 10-20 godina. Daleko prije nego sam ušao u politiku i postao dužnosti, te nije bilo niti jednog razloga ju skrivati ili umanjivati joj vrijednost. Isplate Ministarstva zdravstva prema firmama prijatelja, prodaje nekretnine ispod tržišne vrijednosti, neprijavljeni nekretninama na Pagu i Klari su redom sve neistine. Dokumentacija koju danas predajem nadležnim tijelima sve to dokazuje. Nažalost, pravda ne može biti brža od novinskih neistina i orkestrirane interesne hajke. U konačnici, niti jedna pozicija, a posebno jedna pozicija ministra zdravstva, nije vrijedna ovakvog tereta kojega ja danas nosim. Stoga bi najjednostavnije bilo dati ostavku. Međutim, moj moral, moj životni kredo mi ne dopušta to učiniti. Jer bi s time pobijedile iste interesne skupine koje čine štetu za sve. Stoga sam dogovorio s premijerom, opetujem u krajnje korektnom razgovoru i ozračju, da stavlja mandat na raspolaganje i zamolio ga da mi da vrijeme kako bih mogao iznijeti obranu činjenicama, kada su i kako nastale takozvane sporne nekretnine, iz kojih su izvora financirane, te kako je na sve uredno plaćen porez. Sve navedeno je potkrijepljeno dokumentima, što će sada prezentirati moj odvjetnik gospodin Grbić. Isto tako će biti prezentirane sve neistine ili preciznije laži, potkrijepljeno sve dokumente. Svi dokumenti će biti proslijeđeni povjerenstvu za sukob interesa, premijeru, članovima vlade, koalicijskim partnerima i predsjedništvu HDZ-a, kao cijelo javnosti naravno. Iz tih dokumenta će biti razvidno što mi interesne grupacije pakiraju i rade hajku. I na kraju, zamolio sam premijera koji naravno ima pravo smijeniti svakoga ministra, da donese odluku o mojoj smjeni, ali da isto tako poziva da to napravi na temelju činjenica,
a ne zbog medijskih natpisa i linča programiranoga od interesnih skupina. Hvala vam lijepa, sada će moj odgovor. Ja nisam ekspert za pravo, ali sa formalno pravnog aspekta koji meni poznato do trenutka dok premijer ne potpiše smjenu bilo kojega ministra, taj vodi resor. Znači vi vodite resor do daljnjega, ponašate se kao da se ništa nije dogodilo, dok ono je resor. Ako može samo pod pitanje, dosta ste